lokacije Državne uprave za zaštitu i spašavanje na različitim lokacijama na području Varaždinske županije održava se terenska vježba civilne zaštite IPA Flot Varaždin 2017. Više od 500 sudionika iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Makedonije, Kosova, Turske, Italije, Njemačke i Hrvatske okupilo se u Varaždinu u sklopu regionalne terenske vježbe IPA Flats Varaždin 2017. A čiji je organizator Državna uprava za zaštitu i spašavanje. Cilj ovog programa je pojačati kapacitete država korisnica projekta da razviju svoju sposobnost za pružanje međunarodne pomoći. A isto tako iz perspektive Hrvatske kao člana tog konzorcija nama je cilj aktivno sudjelovati u projektima Europske unije i opet pokušati organizirati ove velike vježbe u Republici Hrvatskoj kako bi uvježbavali svoj nacionalni sustav civilne zaštite u tim velikim nesrećama i katastrofama, aktivacija domaćih snaga i suradnja sa međunarodnim timovima koji nam pružaju međunarodnu pomoć. Vježbom će biti prezentirana obrana od poplava, prepumpavanje vode pumpama visokog kapaciteta, spašavanje iz poplavljenih kuća i medicinska potpora. Uvježbavat će se spašavanje, evakuacija i zbrinjavanje ugroženih osoba i materijalnih dobara iz poplavama ugroženog područja te aktiviranje i mobilizacija međunarodnih operativnih snaga civilne zaštite kroz mehanizam Unije za civilnu zaštitu. Vježba ima neke svoje faze. Prva faza je bila aktivacija mehanizma Unije za civilnu zaštitu i pružanje ponuda za pomoć koje je Hrvatska prihvatila. Nakon toga slijedi mobilizacija tih modula civilne zaštite. Oni sada putuju u Hrvatsku. Imamo fazu dolaska, operativnih briefinga, procjene situacije na terenu, dodjele zadaća i od sutra ujutro se kreće s operativnim aktivnostima na terenu. Varaždinska županija u srijedu, grad Varaždin u četvrtak, analiza poslije podne, ceremonija zatvaranja na već u četvrtak i u petak lagano povratak kućama. Program je od iznimne važnosti za sve zemlje u regiji zbog učestalih pojava poplava. Naime, većina zemalja prošlih godina bile su pogođene katastrofalnim poplavama koje su često zahtijevale i međunarodnu pomoć, jer se zemlje sa svojim raspoloživim resursima nisu mogle same obraniti. I to je zapravo glavni razlog zašto se na nivou Europe mora skrenuti pažnja na dobru pripremu i spremnost zemalja da mogu odgovoriti na takve katastrofalne događaje. Upravo zbog takvih mogućih situacija organizirana je i ova vježba, čiji je cilj ojačati kapacitete država korisnica projekta da razviju svoju sposobnost za pružanje međunarodne pomoći. Korisnici IPA Flaca imat će priliku koristiti materijale i opremu kupljenu i doniranu u sklopu programa i testirati standardne operativne postupke i protokole za prelazak granice, te pružanje potpore zemlji domaćinu. A vježba će se održavati na području grada Varaždina, ali i u Trnovcu, Strugi, te Velikom i Malom Bukovcu.